Jedna zgodna tehnička vježba danas na repertuaru. Riječ je o jednoj vrlo jednostavnoj shemi. Dakle, sam sam sastavio vježbu jer volim kad vježbam, dakle, volim tehničke vježbe sam sastavljati na način da vježbam i sviranje instrumenta, dakle tehničku, da vježbam prste i da vježbam dakle, prste koordinaciju, ali i da vježbam improvizaciju i skladanje onako kako su radili u 18. i 19. stoljeću. Dakle, o čemu je ovdje riječ u ovoj vježbi? Izabrao sam jednu jako jednostavnu shemu. Prvi, šesti, četvrti, peti. Dakle, to je popularna harmonijska progresija, recimo čak 20. stoljeća u popularnoj glazbi. A ja je zovem nepotpuna romaneska, zato što sadrži tonove romaneske, ali izbjegava neke. Dakle, imamo... To bi bio standardni bas romaneske, a ovo je na način da izbjegnemo svaku drugu notu, dakle... I onda to harmonizirano na sljedeći način. To nam je nekakva najjednostavnija harmonizacija. Sad kako to aranžirati, u ovom stilu kojem se aranžirao, vrlo jednostavno. Dakle, lijeva ruka će biti protočna, znači imam brze note, kao nekakva harfa. A kako napraviti upravo ove note, dakle, koje ja sviram, isto jako jednostavno. Dakle, ako imamo četveroglasno, ako imamo akord smo složili, znači 4 tona, recimo, ovo je jako zgodno klavirski, tipično za taj romantičarski stil. Zapravo je jako povezan sa akustikom samom, sa likvotnim tonovima. Dakle, zašto baš ovaj položaj, a ne recimo ovaj. Čujete da isti akord, ali kako ovo zvuči, a kako zvuči ovo. Ovo zvuči puno otvorenije i bogatije. Iz vrlo jednostavnih razloga imamo dolje kvintu i onda oktavu. I tek onda tercu. Dakle, sad bi to trebalo mi dugo vremena dok objasnim na likvotne tonove i sve to, pa neću, ali ću vrlo jednostavno laički reći da terce, to jest mali intervali, ne zvuče dobro u dubokim oktavama. Ovo je terca, dakle, ova lijepa terca koju svi znamo, koja zvuči tu najnormalnije, dolje zvuči grozno, kao da je ne znam što, ne? Dok kvinta i oktava, zapravo oktava je interval koji koristimo dolje u najdubljoj oktavi, dakle to je najčišći lijepi interval. To zvuči lijepo, otvoreno, čisto. A onda još u velikoj oktavi super zvuče i kvinte. Isto lijepo. I tek otprilike u maloj oktavi je dobro koristiti terce. Dakle, i onda dobijemo taj lijepi otvoreni zvuk. I onda, ako imamo ove 4 note, prva nota, najdublja, nam koristi samo u toj dubokoj oktavi. Dakle, nju ćemo samo jedan put odsvirati. A ove 3 ćemo ponoviti još jedan put visočije. I onda se vratiti. Opet do najdublje note. I onda dobijemo ovo. A šta se događa u desnoj ruci? Jako je jednostavno. Dakle, svaka ova nota u ovom akordu u lijevoj ruci može se pojaviti gore u desnoj. I sad cilj ove vježbe je zapravo svirati, istraživati, svirati apoggiature na te tonove. Dakle, ako imam dolje des-dur akord i sad dolje as, stavim taj as gore, ne moramo svirati samo, ok, to isto može biti tehnička vježba, dobra, dakle da se sviraju samo ti tonovi koji su dolje, čisto, samo oni.
je jako lijepo svirati apoggiature, jer one odmah nam zvuči kao neka glazba lijepa. Dakle, što je apoggiatura? To je nota koja je iznad te note ili ispod. Iznad ili ispod. Dakle, ako je ovo as, onda možemo odsvirati G pa as. Možemo odsvirati B pa as. Možemo i G i B pa onda as. Možemo... Dakle, to je sve na nama, dakle ovo je tehnička vježba, možemo raditi šta god hoćemo. I kad je nešto tehnička vježba, onda je super jer na svakom stadiju progresije, dakle ova progresija ima 4 stadija. 1, 2, 3, 4. I što je super u tehničkim vježbama, na svakom tom stadiju možemo napraviti isto. Tako da mozak lakše radi sve to. Naravno, kad bi išli skladat, onda ne bi možda stavili na svakom stadiju isto, jer onda možda zvuči malo dosadno, jel? Ali za vježbu je to jako korisno, jer onda imamo manje za razmišljati. I to je, ajmo reći, prvi level. Onda naravno već drugi level bi bio, recimo, da razmišljamo u pravcu na jednom stadiju donju apoggiaturu, na drugom stadiju gornju apoggiaturu. Da nije uvijek isto, da nije uvijek taram, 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 nego da mijenjamo. Ili na jednom stadiju apoggiaturu, a sad ljestvicu recimo. Sad recimo gornju apoggiaturu. Sad opet ljestvicu. I onda već počinjemo ići na visočije levele stvaranja glazbe, improvizacije i skladanja, čije primjere čujemo u najljepšim kompozicijama koje izvodimo i slušamo. One iz 19. i početkom možda 20. stoljeća. Ali ovo je, ajmo reći, prvi level koji je jako važno prolaziti, tako da nam mozak lakše upija te principe. Eto, toliko od mene.